Duh i pjesma Dalmacije i ove godine ispunili su kazališno-koncertnu dvoranu Ivana Brlić-Mažuranić na božićnom darovnom koncertu Slavonsko-Brodske televizije. Klapa Rišpet, predvođena Ivo Mamulićem, donijela je Brođanima nezaboravnu i netipičnu klapsku večer. Ja sam rekao odmah na početku koncerta, mi ima nismo klapa ona koja dođe šest njih, ko šest čempresa i stane, mi volimo zašto? Zato što ja nisam baš iz ovog milija klapskog. U startu sam rekao, ja vam ne mogu stati na mistu i biti baš klapski pjevač. Ja ću biti solo pjevač sa klapom Rišpet i to funkcionira fenomenalno. Zadovoljni su i oni i ja, a što je najvažnije, publika. U to su se uvjerili i Brođani koji nakon koncerta nisu skrivali oduševljenje. Odlično, odlično. Nismo ništa drugo ni očekivali. Prelijepo. Nadamo se da će biti opet i uživamo kad ovako u blagdansko doba ima koncerata, imamo gdje otići, stvarno u Brodu stvarno sad u zadnje vrijeme imamo gdje otići, ima za svakog po nešto. Bilo je jako lijepo. Ja sam inače sa Brača rodom i onda jako volim doći kad tako gostuju klape i baš mi je bilo lijepo, oni su stvarno super. Prekrasno, oduševljena, stvarno. Inače volite klape? Obožavam. Božavom klape. Fantastično. Super, evo on će isto reći. Kako je tebi bilo? Odlično. Što ti se najviše svidjelo? Ne znam. Sve. Sve. Znači to je cijela obitelj bilo? Da. Zbog njega smo najviše išli. Klapi Rišpet na pozornici pridružila se i mlada pjevačica Beta Sudar, koja je zamijenila Jelenu Rozgu u duetu Prsti zapleteni. Slavonsko-Brodska televizija tako je ponovo pogodila ukus publike koja voli klapsku glazbu. Zadnje tri godine zavirili u taj splitski glazbeni bazen. Prošle godine smo Zoricu Konđu gostili, a pretprošle bila klapa Intrada. Evo, ove godine naravno klapa Rišpet. Znači, tri godine su nam gosti bili iz Dalmacije. Hvala im lijepa na ovim prekrasnim, prekrasnim trenucima koji su priredili našim posjetiteljima i evo, kao što sam i rekla, mi ovim entuzijazmom, voljom, željom, snagom nastavljamo i dalje. Godišnjim koncertom SBTV se zahvaljuje gledateljima na vjernosti, koje je na mjestima čekao poklon paket pokrovitelja. Održavanje koncerta svake godine prati i darivanje. Ove godine donirana je oprema dvijema bolnicama u Brodsko-posavskoj županiji. Nama je naravno kao organizatorima uvijek prioritet i drago da ovaj koncert ima tu humanitarnu notu. Evo, ove godine smo sredstva namijenili našoj općoj bolnici, ali smo i dobar dio toga odvojili ove godine i za Novogradišku opću bolnicu. I naravno, ono što nam je također posebno drago, to je da publika bude zadovoljna, da dvoranu napusti sa osmijehom i punih srca. Još jedan je ovo dokaz povezanosti Slavonije i Dalmacije. Nama je super, nama su općenito izleti u Slavoniju fantastični. Nikad ovdje nismo bili, znači da nismo bili super primljeni. Andrijaševci, Osijek, Ilok, Vukovar, sve smo to pivali. Ljudi su srdačni, prijazni, topli, vole dalmatinsku pismu, vole Mediteran, vole tu energiju koju mi njima dajemo i mi smo uvijek ovdje rado vraćamo. Ovo je naša zemlja, naša domovina, ovo je blagdanske dane, to posebna radost. A posebnost koncerta je što se događa u predbožićno vrijeme. Ovako dobar koncert, normalno onako lipo mistu, sve to ima neke svoje kotačiće koji se sklapaju i kad se ti kotačići svi spoje kao večeras na ovom koncertu, onda tu očito dolazi do jedne interakcije publike i nas, gdje jednostavno, eto, mogli ste i sami čuti kad su izlazili van i svi su oduševljeni, a mi pogotovo.